događaja na tržištu energenata. Nekoliko uvodnih napomena. Prvo, što se tiče današnje odluke, dakle današnja odluka ima dva bitna elementa. Prvo je da od danas više ne postoji obveza INE da u potpunosti proizvodnju plina koji se proizvodi u Hrvatskoj proda HEP-u. Te obaveze više nema, izmjenama uredbe ona je prestala. Drugo, napravljen je kompenzacijski mehanizam za one koji su nabavljali plin za naše tržište u odnosu na cijene koja je regulirana metodologijom koju donosi HERA. S obzirom na ogromne poremećaje koji su dogodili na tržištu plina u proteklom razdoblju, moramo podsjetiti političke ciljeve vlade i mjera koje smo poduzimali. Dakle, sve što danas činimo i zašto smo ovo napravili u odnosu na ono što je bilo ranije, treba staviti u kontekst. Ruska agresija na Ukrajinu izazvala je ogromne šokove i poremećaje u pogledu cijena energenata. Jedan od energenata čije su cijene odletile u nebo je plin. Plin da bi došao do naših kućanstava, da bi došao do našeg gospodarstva, industrije, neko treba ili proizvesti ili ga kupiti na nekom tržištu. Na tržištu se cijene određuju na burzama. Te burze su prije samo nekoliko mjeseci imale cijene plina za kupovanje u budućnost, dakle riječ je o kupovanju danas za sutra, dakle plin se kupuje na taj način, za sutra u smislu neke budućnosti, su bile enormno visoke. Mi smo u tom trenutku vidjeli da bi dio naših sugrađana, oko 120 tisuća ljudi, bi bilo ostalo tijekom zime bez opskrbe plinom, da vlada nije naložila HEP-u i INI, tada mjerama prije svega kriznoga tima koje vodio ministar Filipović, da se sve količine koje proizvede INA prodaju HEP-u, a HEP ih nakon toga po cijeni koja je definirana metodologijom dalje prodaje građanima. Koji su bili efekti i politički prije svega, ali i ekonomski i socijalni takve politike? Politički efekt. U velikoj krizi plin koji je bio proizveden u Hrvatskoj na našim poljima ostao je i potrošen je u Hrvatskoj. To je prva politička poruka i koliko se ja sjećam imala je enormnu podršku svih aktera u Hrvatskoj, uključujući i oporbenih stranaka u tom trenutku. Druga politička poruka je bila da smo time osigurali sigurnost opskrbe. Niti u jednom trenutku, nijedno hrvatsko kućanstvo, niti jedan gospodarski subjekt, niti jedna industrija nije došla u situaciju da je u smislu opskrbe imala nedostatak energenata. Plin je važan energent. Treći element, koji je daleko najvažniji u ekonomskoj i socijalnoj situaciji, su naše krizne mjere pod okvirom koji se zove sačuvati socijalnu koheziju i spriječiti socijalnu frakturu, a to u praksi znači imati priuštive cijene energenata, to jest jeftine cijene energenata u odnosu na cijene energenata usporedivih u zemljama članicama EU, za naše građane, za naše vrtiće, za naše škole, za naše fakultete, za naše bolnice, domove zdravlja, domove za starije, općine, gradove, županije, nevladine udruge, vjerske organizacije. Svi oni uživaju temeljem odluka vlade i kriznog stožera u ovoj velikoj energetskoj krizi jeftinije cijene energenata i priuštive cijene energenata i opskrbu. Što se događalo sada pa smo donijeli ovakvu odluku? Mi smo na ovaj način, s obzirom da je količina plina koja je u ovom trenutku kupljena od strane INE i koju je kupio HEP, smještena i u prirodno skladište plina Okoli, u distribucijski sustav, dosegla razine tolike da je čak HEP zapunio i takozvane zračne jastuke. Dakle, jastuke to je jedan poseban, recimo to tako, aspekt skladištenja plina koji je nužan da bude u skladištu kako bi se uopće moglo vaditi plin iz skladišta, što je korisno za PSP Okoli, dosegnuo je razinu sada, dakle na početku ljeta, na način da u ovom trenutku više nema potrebe da se sve količine plina koja proizvodi INA kupuju od strane HEP-a, jer su količine plina koje imamo u sustavu, u skladištima, itekako dovoljne, i zbog toga se donosi odluka da te obveze u budućnosti nema. To je prva i ključna poruka uz ove političke okvire našeg kriznog menadžmenta
ove energetske krize kad je riječ o plinu. Druga je poruka da će se kroz verifikaciju koju će provoditi HERA omogućiti kompenzacija opskrbljivačima u javnoj usluzi, primjerice gradskoj plinari Zagreb, dakle nakon što smo omogućili da ljudi u Zagrebu imaju jeftiniju struju, da ljudi u Zagrebu imaju jeftiniji plin, da imaju jeftinije naftne derivate, da ZET funkcionira temeljem subvencija koje je dala hrvatska vlada, dakle govorim ovo posebno za građane Zagreba, sad ćemo omogućiti na ovaj način da gradska plinara Zagreb ne ode u stečaj, to jest da podnese zahtjev prema ministarstvu i kaže koliko je cijena plina koju oni temeljem svojih ugovora imaju viša od one cijene plina koja metodologijom HERE je izračunata kao cijena koju fakturiraju svojim klijentima, svojim korisnicima. I na taj način ćemo kompenzirati njih kao opskrbljivača. HERA ima ulogu da tu verificira račune i da na temelju određenog prosjeka za plin koji je kupovan ranije, kad su cijene bile veće, precizno utvrdi i time omogući kompenzaciju. Dakle, to je što se tiče teme koja se odnosi na energente.